Bok ljudi, pozdrav svima. Treći put na DNK 3. U početku teta iseljevanja, prije negdje 7 godina, jako mi je bio fascinantan ovaj jedan tečaj DNK 3. Dosta je duboki močan i to je ovako malo napredniji tečaj i bavi se ovim nekim tematikama što mene jako zanimaju. Nema sad to veze, ne želim sad ići tu u dubinu jer želim neku drugu poruku prenijeti ovim videom. Uglavnom, ja sam jedva čekao da dođe vrijeme kad ću ja moći ići na taj tečaj, kad ispunim sve preduvjete, kad dođe vrijeme, to mi je bilo ono baš jako interesantno i bitno. A sad sam bio, evo, prije nekoliko dana, sad sam bio treći put na tom tečaju. I bilo je predobro, bilo je čarobno. Kod Gorana Karne u Rijeci sam bio, uvijek njega preporučam za tečajeve. I shvatio sam kako je to dosta zanimljivo, jako zanimljivo što u jednom trenutku života zamišljamo nešto u budućnosti što bi htjeli imati, što bi htjeli raditi, što bi htjeli da bude dio našeg svakodnevnog života i kako bi to bilo lijepo, joj jedva čekam da se to ostvari. Onda prođe neko vrijeme, radiš na sebi, ne odustaješ od svojih snova, vjeruješ u sebe, napreduješ. Prolazi vrijeme i odjedanput ono, kao vidiš da ima obilje toga u tvojem životu. I ono, malo se zaprepastim, di sam bio prije 6 godina, 7 godina u Teti i di sam danas, ono, koliko toga se je izdogađalo. Želim reći samo, da ne duljim sad priču o ovom tečaju, kako je meni dobro. Želim reći da što god si zamišljate da biste htjeli imati, ako vam se čini daleko, joj, kad bi bar imao sreću u ljubavi, ispunjeno ljubavni život, kad bi bar imao bolji posao, lakši posao, više zarađivao, kad bi bar imao više vremena za sebe, kad... To vam može postati svako... To vam se ne čini u tom trenutku. Meni, ja nisam pojma imao u tom trenutku. Prije 6-7 godina, kasnije možete imati obilje toga što sad maštate, što sad uopće sumnjate da li je to moguće za mene. Preispitujete se kako da ja to ostvarim, da li je to realno za mene. Kasnije vam to može biti svakodnevica. I to je nešto prekrasno, to je taj proces stvaranja. Znači, ovim videom želim samo reći svima da ne odustajete od svojih snova i ciljeva i da će doći vrijeme kada to što sad mislite da je daleko, da ne znate da li je ostvarivo ili realno, da će to vam biti podnormalno i da će biti to svakodnevica u vašem životu. To je ta čarobnost, to je ta magija u procesu stvaranja života kakvog želimo. Pozdrav, bok.